Ne, dakle mi smo jasno rekli da od centra na lijevo smo spremni zajedno kreirati vladu i vjerujemo da će to tako nakon izbora i biti. HDZ nam ne dolazi u obzir u nijednom životu i u nijednoj stvarnosti, a također niti most, dakle ne idemo od centra na desno niti milimetar. Čak i u svrhu rušenja. Dakle, ponovili smo to i puno puta smo razlagali da nema smisla rušiti HDZ na temeljima na kojima se ne može graditi bolje društvo. Jer sve što će se onda dogoditi je razočaranje birača i imat ćete kratku pauzu u vrlo kratkom vremenu da bi se HDZ vratio nakon toga ponovno na pozornicu.